Onde estão Dom e Bruno? Onde estão Dom e Bruno? U Rio de Janeiro održan je skup kojim se obilježava nestanak britanskog novinara Doma Phillipsa i stručnjaka za starosjedilačko stanovništvo Brune Pereire. Porodica, prijatelji i kolege zahtijevaju da znaju šta im se dogodilo. Nestali su prije 7 dana u dolini Javari u Amazoniji. Riječ je o području 2 puta većem od Japana. Tu živi najveći broj plemena na svijetu koja nemaju kontakta s ostatkom svijeta. Skup je održan na plaži Copacabana, na mjestu gdje je Phillips volio provoditi vrijeme prije nego što se s Pereirom zaputio u sjeverozapadni Brazil da piše knjigu o spašavanju Amazonije. Policija je pronašla neke ljudske ostatke na mjestu gdje je ovaj dvojac posljednji put viđen, ali proces identifikacije još nije okončan. Ovo je bilo domovo posljednje putovanje. Mojoj sestri, svojoj supruzi Alessandri rekao je da mora obaviti još jedan razgovor kako bi završio knjigu. Vjerujem da je dom otišao u Amazoniju jer je tu pripadao. On je Englez, ali je rođen na pogrešnom mjestu. Volio je prašumu i njene stanovnike. Pereira je radio za vladinu organizaciju FUNAI, koja se bavi zaštitom starosjedilačkog stanovništva. Bruno je bio prisiljen napustiti agenciju jer se nije slagao s politikom predsjednika Jaira Bolsonara da otvori Amazoniju za komercijalnu eksploataciju. U našoj agenciji radi svega 1400 ljudi, a bavimo se zaštitom 1 milijun starosjedilaca koji žive na površini koja pokriva 13% teritorije Brazila. Pereira je počeo raditi samostalno s plemenima doline Javari. Prije nekoliko mjeseci pratili smo ga na ekspediciji u isto područje gdje je posljednji put viđen. Već je ranije primao prijetnje jer je pomagao lokalnom stanovništvu da skupi dokaze o nezakonitim upadima na njihove teritorije i podnese ih lokalnim vlastima. Isprva smo se nadali da su obojica živi jer je dom bio s Brunom koji je imao mnogo iskustva. Porodica je mislila da su upali u zasjedu, ali da su možda uspjeli sakriti čamac i pobjeći u šumu. Ipak 7 dana kasnije naše se nade gase. Sve što sada želimo jest da ih pronađu. Imamo pravo znati što im se dogodilo. Cilj ovog marša nije samo da izvrši pritisak na vlasti da pronađu dvojicu nestalih prijatelja. Ovi ljudi kažu da se bore za istu stvar za koju su se borili Dom i Bruno, zaštitu Amazonije. Monika Janakjev, Al Jazeera, Rio de Janeiro.